Zahvalu svima koji su izašli na birališta i podržali nezavisnu platformu Sjever. Ono što mogu garantirati je snažna zaštita interesa vrijednosti Hrvatskog sjevera u Hrvatskom saboru. Drago mi je da, kako dolaze podaci iz Državnog izbornog povjerenstva, da taj postotak podršci nezavisne platforme Sjever raste. U ovom je trenutku čvrsta dva mandata na 25% obrađenih biračkih mjesta. Očekujemo i još bolji rezultat, ali definitivno sa dva mandata da smo zadovoljni jer su i mnoge druge stranke išle u svim izbornim jedinicama, nisu osvojile mandate sa dužom tradicijom, jače stranke, prema tome definitivno smo među prvih 8 političkih stranaka u Hrvatskoj.